Gospodine Karamarko, dobro večer. Izbori su završeni. E, obje strane tvrde da su pobjedile. Evo, Ljevica zbraja mandate IDS-a, Manjina, tvrde da su oni pobjednici. Kako to komentirate? Pa, mislim, oni sad sve živo zbrajaju. Ovaj, mi smo pobjedili na ovim izborima jer imamo najveći broj mandata ne? kao koalicija. On njihova koalicija, koliko se razumijem, ima nešto manje mandata. Šta bi oni htjeli, to je druga priča. Ja sam vidio da oni vrlo lako odriču nama i pravo na ona tri mandata koja su iz dijaspore kada kršeći zakon, rekao bih, takvim interpretacijama. Prema tome, smiješna interpretacija što se njih tiče. Uh, Pretpostavljam da ćete prvo razgovarati sa Mostom bez kojeg nema sastavljanja vlade. Na kojoj, plat, na kojoj platformi ćete razgovarati sa koalicijom nezavisnih lista? Pa gledajte, mi već dugo najavljujemo i reforme i najavljujemo naš program. Evo ga, odlično vrijeme. Došlo vrijeme za realizaciju tog programa. Razgovarat ćemo o programima uh, sličnostima, komplementarnostima programa i o reformama koje su nužne za provesti. Jesi li raz, uh, raspoloženi i za razgovore sa nekim drugim opcijama, možda i sa istim tim IDS-om? Sa IDS-om? Pa gledajte, ja sam i prije izbora rekao da ćemo nakon izbora razgovarati sa svima koji su spremni boriti se na zajedničkoj nekakvoj platformi za bolji život u Hrvatskoj. Mi smo stranka koja osvala najviše mandata, mi smo pobjedili i kao vodeća stranka pozivamo sve da se idemo doista boriti za da spriječimo iseljavanje mladih ljudi da otvaramo radne mjesto i tako dalje evo čujemo već informacije da su sa lijeve strane sa ljevice spremni ponuditi mostu čak i poziciju premijera te su informacije za potvrđane nepotvrđene ali priče kolaju jeste li vi spremni na tu vrstu trgovine ako to bude uvjet mosta Gledajte, kad mi pričate sad o dužnostima funkcijama foteljama sinekurama onda mi ovaj to ipak malo u drugom, trećem, četvrtom planu. Spomenut ću, dakle, programi. Ozbiljna situacija, mi smo se u kampanji borili da prezentiramo naš program i prije toga u predkampanji. Dugo smo radili taj program i ozbiljna situacija provođenja u stvarnosti realnost tog programa. Preto to moramo se ozbiljno postaviti. Mi nismo trgovci, znate. A predpostavljam da i gospoda iz Mosta nisu trgovci. Dakle, očekujete da predsjednica onda vama ponudi mandat za sastavljanje vlade? pa da naravno pa kaže mi smo pobjednička stranka ali imamo najviše mandata to se tako radi inače u zapadnom svijetu